Draga braće i sestre i dragi prijatelji, dobrodošli svi u našu večerašnju službu. Dakle, propovjed koju smo najavili za ovu nedjeljnu večer. Evo, želimo započeti sa pjesmom koja nosi naslov Hajd Kristovi borci, nakon koje pjesme ćemo se pomoliti. Pa evo, dakle, otpjevajmo smjelo pjesmu Hajd Kristovi borci. I kažemo, nakon te pjesme ćemo se pomoliti. Stupaj smjelo naprijed, crkvo Kristova, putem našeg spasa protiv grijeha zla. Glava on je nama, a mi udi svi. Jedno smo u nadi dobrohotnosti. Hajd Kristovi borci u taj sveti boj, s Isusovim križem složnog borbito. Narode sad naprijed sretni budite, pobjedničkoj pjesmi se pridružite. Dajte slavu hvalu Kristu Gospodu, anđeli ljudi kroz vijek pjevaju. Hajd Kristovi borci u taj sveti boj, s Isusovim križem složnog borbito. Sada ćemo se pomoliti. O Bože naš,
I oče naš veličanstveni, Jehova nad vojskama, koji stanuješ na mjestu svetom, visokom i uzvišenom, koji prebivaš u vječnosti, dozvoli nam da ti se sada novim i živim putem koji je otvoren za nas Kristovom prolijenom krvlju na Golgoti, približimo tebi u molitvi i molimo od tebe tvojega svetog duha, da nam ga daš, oče, kako bi nas nastavio dalje uvoditi u svu istinu, sada na kraju doba, u danima glasa sedmog anđela. Tvoja tajna više nije tajna, ona je dovršena, ona je otpečaćena. Dao si nam ogromno tijelo istine, da se s njime hranimo, što je protuteža času kušnje koji je ujedno došao na ovo laodicejsko doba crkve. Čas kušnje koji je došao na sve koji prebivaju na licu cijele zemlje. Zahvalni smo ti, Bože naš, što si nam dao tu hranu u pravo vrijeme preko svoga sina Isusa, kojega je nebo držalo do vremena obnove svega o čemu si govorio na usta svih svojih svetih proroka, koje je vrijeme sada sviće. Mi vjerujemo u drugi povratak tvoga sina Isusa i u njegovu drugu prisutnost koja je već započela. Veličanstveno je živjeti u vremenu njegovog drugog povratka i druge prisutnosti koja je nastupila. I iz toga razloga sada možemo ovako bogato duhovno gostiti. Mi te molimo, neka bi ova poruka došla do onih preostalih od članova tijela, gdje god da se nalazili, neka bi ih ta poruka istine zapečatila i u njihovom umu i u njihovom srcu, prije nego se vrata za ulazak klase mudrih djevica zatvore. Molimo te, Višnji Oče naši Bože, blagoslovi onda sada ove riječi koje ćemo razmatrati. To su tvoje riječi, svaka riječ koja izlazi iz tvojih usta za nas je važna, pa zato blagoslovi to sve sa razumijevanjem koje nam je sada dostupno, jer je došlo vrijeme za to. I sada te molimo, Oče, da nas uslišiš i da primiš ovu molitvu u ime našega Gospodina, našega Spasitelja, ženika našega srca Isusa Krista. Amen. Evo, draga braćo i sestre i dragi prijatelji, naša večerašnja tema glasi Visoko i sveto mjesto. Tematski redak za ovu propovijed uzet je iz knjige proroka Izaije. Evo, ako me u vašoj Bibliji pratite, molim vas da otvorite zajedno sa mnom, znači knjigu proroka Izaije, 57. poglavlje. I to u petom retku čitamo, dakle u 15. pardon retku, znači Izaija, 57. poglavlje, u 15. retku čitamo. Kaže, jer ovako govori Višnji i Uzvišeni, koji nastanjuje vječnost, a ime mu je Sveti. Prebivam na visokom i svetom mjestu, te i s onim što je skrušena i ponizna duha, da oživim duh poniznih i da oživim srce skrušenih. Dakle, vidite, tema ove propovjedi, dakle, uzeta je iz ovoga dijela teksta gdje kaže da on prebiva na visokom i svetom mjestu. I mi ćemo se večeras baviti sa tom temom. Dakle, sa tom temom o tom visokom i svetom mjestu. Znate, našim ograničenim ljudskim umovima je teško shvatiti činjenicu da je jedno vrijeme naš nebeski Otac postojao u potpunosti sam. To je naravno bilo davno prije nego
je bio stvoren materijalni svemir i davno prije nego je dakle bilo stvoreno čak i duhovno područje, mislim na duhovna stvorenja, na razne redove anđela i tako dalje. Tu smo u tekstu čitali da on nastanjuje vječnost. Kad spomenemo isto taj izraz vječnost, niti to mi ne možemo u potpunosti shvatiti, taj koncept vječnosti i činjenicu da naš pun ljubavi nebeski Otac nastanjuje vječnost i da on nema ni početka ni kraja, da je on od vječnosti do vječnosti. Mi to ne možemo shvatiti naprosto, jer naši su umovi ograničeni. Mi smo navikli da stvari naprosto imaju svoj početak i svoj kraj. Besmrtnost. Bog posjeduje besmrtnost. To je najuzvišeniji oblik života i inteligencije, koji dakle nadilazi sve drugo. Temeljno značenje riječi besmrtnost je zapravo otpornost na smrt. Onaj koji je besmrtan, on naprosto ima u sebi, da kažemo, jedan mehanizam koji samo obnavlja njegovo postojanje, jel? Ili samo postojanje, možemo to još tako nazvati. U Pavlovom pismu Timoteju on je napisao, evo ako me pratite isto u vašim Biblijama, u 1. Timoteju, poslanici u 1. poglavlju, u 17. retku, dakle prva poslanica Timoteju, 1. poglavlje, 17. redak, on je napisao, kaže: a kralju vječnom, besmrtnom, nevidljivom, jedinom mudrom Bogu čast i slava uvijek i zauvijek. Amen. Vidite, od Boga dolazi izvor svega života. Dakle, on je izvor svega života. Psalmista je rekao, evo ako me isto u vašoj Bibliji pratite, u psalmu 36. Dakle, 36. psalam, 9. stih. David je tu napisao: jer s tobom je izvor života, u svjetlu tvojemu svjetlost ćemo gledati. Također je zapisano u knjizi Postanka, u 1. Mojsijevoj, u 21. poglavlju, u 33. retku, znači knjiga Postanka ili 1. Mojsijeva, 21. poglavlje, 33. redak, kaže: zatim je Abraham zasadio u Beršebi gaj i tamo prizvao ime Gospoda, zapazite, kaže: Boga vječnoga. Boga vječnoga. Nadalje, čitamo u 5. Mojsijevoj, u 33. poglavlju, znači 5. Mojsijeva, 33. poglavlje, 27. redak. Znači, ponovljeni zakon ili 5. Mojsijeva, 33. poglavlje, 27. redak, kaže: Bog vječni, tvoje je utočište, a odozdo su mišice vječne. I te tu kaže, u tome tekstu, znači, Bog vječni, jel? I spominju se mišice vječne, jel? Naš pun ljubavi nebeski Otac je vječni ja jesam, kao što je i zapisano u 2. knjizi Mojsijevo, jer molim vas da i to također pročitam, znači 2. Mojsijeva, 3. poglavlje, 14. redak, dakle izlazak ili 2. Mojsijeva, 3. poglavlje, 14. redak. Tada je Bog odgovorio Mojsiju:
Ja sam koji jesam. Zatim je rekao, ovako kaži sinovima Izraelovim, ja jesam poslao me k vama. Te taj izraz ja jesam, ja sam koji jesam, ukazuje na to njegovo samopostojanje. Dakle, on je vječni, vječno postojeći. Taj izraz ja jesam znači vječno postojeći. Ja jesam, dakle, jedini koji je stvaran u apsolutnom smislu te riječi. Nadalje čitamo u psalmu 90. u drugom stihu, dakle 90. psalam, u drugom stihu čitamo, prije nego su se gore rodile, ili prije nego si oblikovao zemlju i svijet, od vječnosti do vječnosti ti si Bog. Vidite, naš gospodin Isus, to ja vjerujem da će mnogima od vas možda malo zvučati neobično, jer vjerujete, mnogi od vas, ja to razumijem, i znam, vjerujete u taj koncept trojstva, dakle vjerujete da je Isus dio božanstva i tako dalje, no međutim, vidite, naš gospodin Isus nije posjedovao besmrtnost prije svoje smrti i uskrsnuća. Naime, on je postao prvo stvoreno biće kojemu je bila dana besmrtnost. I on ju je primio kao nagradu za svoju vjernost sve do smrti. Naime, on je izvršio najvažnije i središnje obilježje plana i namjere svoga oca. A to je, dakle, pomirenje sa ljudskom obitelji. I vidite, tu činjenicu je apostol Pavle objasnio, evo što je on rekao, ako me molim vas pratite u vašoj Bibliji u Rimljanima poslanici, dakle, Rimljanima poslanica 6. poglavlje 9. redak. Dakle, Rimljanima 6.9. Rimljanima 6.9. Te tu jasno piše, znajući, kaže, da Krist uskrsnut od mrtvih, kaže, više ne umire, zapazite. Smrt, kaže, više njime ne gospodari. To znači da prije toga, što god da je bio, tko god da je bio, on je mogao umrijeti i smrt je imala vlast nad njim. Ali ovdje jasno piše da nakon njegovog uskrsnuća, kaže, uskrsnut od mrtvih više ne umire, smrt više njime ne gospodari. Da vidite, zato što mu je bila darovana, dakle, on je bio prvo stvoreno biće kojemu je bila darovana besmrtnost, to ponavljam, kao nagrada za njegovu vjernost sve do smrti. I dakle, u izvršavanju očevog plana, u povezanosti, dakle, rekli smo, sa pomirenjem ljudske obitelji. Apostol Ivan je, vidite, također zapisao riječi u Otkrivenju, u prvom poglavlju, recimo 17. i 18. Dakle, Otkrivenje, prvo poglavlje, 17. i 18. redak, apostol Ivan je vidio u viziji tada već, dakle, uskrsnulog Isusa, jel, koji je tada imao, primio tu besmrtnost, jel? I kaže, i kad sam ga vidio, pao sam do njegovih nogu kao mrtav, a on je stavio svoju desnu ruku na mene, govoreći mi, ne boj se, ja sam prvi i posljednji, onaj koji živi, i bio sam mrtav, a evo, živ sam, i to kaže, za sva vremena. Amen. I imam ključeve pakla ili hada i smrti. Sada ćemo u nastavku govoriti o nečemu što se u Svetom pismu naziva tajna Božje volje. Tajna Božje volje.
Naime, veličanstvena Božja namjera i njegov plan uključuje njegovu želju da ima božansku obitelj. Dakle, jednu prisnu, blisku božansku obitelj. I taj poziv nekolicine iz ljudske rase da budu dio te božanske obitelji je tajna za svjetovno mudre. Govoreći o toj tajni koja je bila skrivena stoljećima, apostol Pavle je rekao ovako u poslanici Efežanima u prvom poglavlju, recima 8-10. Znači, čitamo, molim vas, Efežanima, prvo poglavlje, reci 8-10. Vidite, ovdje kaže, koju nam je, misli na milost Božju, koju nam je obilno udjelio u svoj mudrosti i razboritosti, pošto nam je obznanio, zapazite, otajstvo ili tajnu svoje volje, po svojoj dobronamjernosti, koju je već u sebi naumio za izvršenje u punini vremena, sve sakupiti pod jednu glavu u Kristu, i što je u nebu, i što je na zemlji, i u njemu. U svom pismu crkvi u Efezu apostol govori o Božjoj vječnoj namjeri i skrivenoj tajni. On je rekao ovako u recima u trećem poglavlju, dakle Efežanima treće poglavlje, reci 9-11. Kaže, i svima, misli se na propovjedanje evanđelja, i kaže, svima rasvijetliti onda, kroz to evanđelje, jel? I svima rasvijetliti što je zajedništvo otajstva ili tajne. Otajstva koje je bilo skriveno od početka svijeta u Bogu, koji je sve stvorio po Isusu Kristu, da bi se sada poglavarstvima i vlastima u nebeskim prostorima po crkvi obznanila mnogovrsna Božja mudrost prema vječnoj nakani koju je ostvario u Kristu Isusu, našem gospodinu. Dakle, vidite, apostol Pavel ovdje spominje Božju vječnu nakanu. Naš gospodin Isus umro je za grijehe cijele ljudske obitelji i o tome će se svjedočiti u određeno vrijeme. On je glavni karakter u toj vječnoj nakani nebeskog Oca. Za to buduće, dakle, pomirenje svijeta sa sobom. U Otkrivenju, u 13. poglavlju, u 8. retku čitamo, znači Otkrivenje 13.8, a mi smo vidjeli da kada je on tu nakanu imao prije nego što je išta stvorio, dakle, Otkrivenje 13.8, Otkrivenje 13.8 kaže, i svi što prebivaju na zemlji, njemu će iskazati štovanje, misli se znači na zvijer, antikristov sistem, kojima imena nisu zapisana u knjizi života jaganjca zaklana od postanka svijeta. Dakle, vidite, Bog je već imao taj svoj naum, jel? I Krist je bio središtem. On je tu predstavljen sa tim janjetom, s tim jaganjcem, bio je središte, znači, toga namjere, te nakane, tog Božeg nauma. Jel? Gospodar Isus je također posvjedočio, dakle, naime,
I on sam je trebao biti prije nego što znači primi besmrtnost i postane prvim članom te božanske obitelji. I on je, vidite, sam također trebao biti ispitan. Kao što apostol Pavle je objasnio u poslanici Hebrejima u 5. poglavlju. Dakle, poslanica Hebrejima u 5. poglavlju, recimo 8 i 9. Znači, Hebrejima 5. poglavlje, 8. i 9. redak. Vidite što ovdje kaže. Kaže, premda je sin naučio se poslušnosti iz onoga što je pretrpio, te je, budući da je postigao savršenstvo, svima koji ga slušaju postao autor vječnoga spasenja. Također u poslanici Filipljanima, u 2. poglavlju, u recima 7-11, evo, budem se poslužio sa prijevodom Emphatic Dialogue, znači poslanica Filipljanima, gdje je malo točnije taj grčki preveden na hrvatski jezik. Dakle, Emphatic Dialogue, preporučujem taj prijevod svima ozbiljnim i iskrenim istraživačima Biblije. Filipljanima 2:7-11 kaže ovako: naprotiv, odrekao se samoga sebe i uzeo obličje roba, te postao sličan ljudima. Povrh toga, kad je obličjem postao čovjek, ponizio se i postao poslušan sve do smrti, i to smrti na križu. Zato ga je Bog i uzvisio i podario mu ime koje je iznad svakog drugog imena, da se u Isusovo ime prigne svako koljeno onih koji su na nebu i onih koji su na zemlji i onih koji su pod zemljom, i da svaki jezik javno prizna Isusa Krista za gospodina na slavu Boga Otca. Nebeski Otac, dakle, rekli smo, želi imati obitelj na istom nivou postojanja na kojem se, dakle, on nalazi. A to je, dakle, besmrtnost. Najuzvišeniji nivo postojanja. Jel? Dakle, ta nova obitelj će biti besmrtna bića, dakle, koja će biti obdarena, znači, sa tom besmrtnošću. I sa kojom će onda on moći imati duhovno zajedništvo u najpotpunijem smislu te riječi. Vidite, poseban naglasak je dat u Svetom pismu što se tiče te Božje tajne i činjenice da će, znači, vjerni Isusovi sljedbenici biti sakupljeni kao članovi tijela božanske obitelji. Kristova nevjesta će tako imati udjela, znači, u toj jednoj posebnoj, znači, bliskoj Božjoj obitelji. Obitelji Božjeg čudesnog i vječnog nauma. Izvršenje tog konačnog plana će otkriti tu raznoliku mudrost našeg punog ljubavi nebeskog Otca i pokazat će, vidite, kroz čitavu vječnost ljepotu i mudrost njegove velike ljubavi i milosrđa. Sva bića na svim nivoima postojanja života će cijeniti puno značenje njegovog slavnog imena, koje je, dakle, jednom bilo otkriveno njegovom sluzi Mojsiju. Naime, ako otvorimo zajedno drugu Mojsijevu ili knjigu Izlaska, 34. poglavlje, znači 34. poglavlje druge Mojsijeve, tu nalazimo, dakle, kako je njemu bilo otkriveno, dakle, ono što će jednoga dana cijelo stvorenje i u duhovnom i na materijalnom nivou, znači svi nivoi postojanja će, dakle, kroz izvršenje te Božje vječne nakane na koncu, dakle,
uvidjeti istinitost ovih riječi koje dakle je sam Mojsije čuo. Znači, druga Mojsijeva, 34. poglavlje, reci 5 i 6. Tu piše, tada se Gospod spustio u oblaku, a on je stajao ondje pokraj njega i objavio ime Gospodnje. Zatim je Gospod prošao ispred njega te objavio: Gospod, Gospod, Bog milosrdan i milostiv, strpljiv, a obilan dobrotom i istinom. Vidite, poziv, taj poziv u tu nebesku prirodu je otišao k tom malom stadu Isusovih vjernih sljedbenika tijekom svih ovih dugih stoljeća ovog sadašnjeg evanđelskog doba ili dakle kršćanske ere. Isus je lijepo rekao prema Luki 12.32, molim da to otvorimo, dakle evanđelje po Luki, 12. poglavlje, 32. redak, Isus je rekao: Ne boj se, malo stado, jer je dobra volja vašeg oca dati vam kraljevstvo. Svijet čovječanstva nije čuo taj poziv. Apostol Pavle ovako napisao u 1. Korinčanima 2. poglavlje 6. i 7. redak, dakle prva poslanica Korinčanima 2. poglavlje 6. i 7. redak. Tu piše: Što više mudrost govorimo među savršenima, ali ne mudrost ovoga svijeta, niti knezova ovoga svijeta koji nestaju, nego govorimo mudrost Božju u otajstvu, opet vidite ta tajna ili otajstvo, u otajstvu skrivenu mudrost, onu koju je Bog prije svijeta, vidite šta piše, odredio za našu slavu, kao dakle Isusovih sljedbenika, tog malog stada, jel? Kojeg on poziva iz svijeta čovječanstva da budu ta njegova bliska božanska obitelj. Dakle, taj poziv, vidite, nije, ponavljamo, on nije otišao k cijelom svijetu čovječanstva, nego samo jednoj manjini da ju uzme iz svijeta čovječanstva. Za većinu, dakle, svijeta čovječanstva, to je, ovdje piše, skrivena mudrost, to je otajstvo, to je tajna. Dakle, nebeski poziv, vidite, taj nebeski poziv nastavlja biti tajnom za svijet i za svjetovno mudre. Ovdje dalje, isto u 1. Korinčanima 2. poglavlje, u recima 8 do 11, dalje čitamo, znači 1. Korinčanima 2, 8 do 11, kaže: Koju, dakle tu tajnu, koju nitko od knezova ovoga svijeta nije upoznao, jer da su je upoznali, ne bi gospodina slave razapeli. Nego, kao što je zapisano, što oko nije vidjelo, ni uho nije čulo, niti je ušlo u srce čovječije, to je Bog pripremio onima koji ga ljube. Tu Pavle citira iz Izaije 64. poglavlje 4. reda. I dalje nastavlja. Kaže: A nama je to Bog otkrio po svome duhu. Jer duh sve istražuje, pa i dubine Božje. Jer tko od ljudi zna što je u čovjeku, osim čovječjega duha koji je u njemu? Tako i ono što je Božje, nitko ne zna, osim duha Božjega. Vidite, da bi se primilo takvu uzvišenu nagradu, sve i jedan od nas koji je pozvan mora biti u potpunosti testiran, u potpunosti ispitan i moramo biti motivirani sa iskrenom srdačnom lojalnošću Bogu. Dakle,
da bi bili podignuti u božansku prirodu, dakle, na isti nivo postojanja na kojem je naš nebeski otac i na kojem je naš gospodin Isus sada, znači mi moramo pokazati potpunu podložnost Božjoj volji u našim životima i kristalizaciju našeg karaktera u pravednosti. Samo tada, kada zadovoljimo te uvjete, možemo biti podignuti u božansku prirodu. Sve jedan od nas mora biti spreman piti čašu koju je naš gospodin Isus pio. Čašu koju mu je otac dao. I to je jasno pokazano iz njegovog razgovora sa dvojicom njegovih učenika. Evo, molim vas da me u tome pratite. Idemo otvoriti zajedno 10. poglavlje Evanđelja po Marku. Dakle, Evanđelje po Marku, 10. poglavlje, reci od 35 do 40. Tu nalazimo taj razgovor sa dvojicom njegovih učenika, Jakovom i Ivanom, jel? Znači, reci 35 do 40. Marko, 10. poglavlje. Kaže, tada su mu prišli Jakov i Ivan, sinovi Zebedejevi, govoreći, učitelju, htjeli bismo da nam učiniš ono što želimo. A on ih je upitao, što biste htjeli da vam učinim? Oni su mu odgovorili, daj nam da sjednemo u tvojoj slavi, jedan tebi s desna, a drugi s lijeva. Ali im je Isus rekao, ne znate što molite. Možete li piti čašu koju ja pijem i krstiti se krštenjem kojim se ja krstim? A oni su mu odgovorili, možemo. A Isus im je rekao, doista ćete piti onu čašu koju ja pijem i krstiti se onim krštenjem kojim se ja krstim. Ali sjesti meni s desna i meni s lijeva nije moje dati, nego je to za one kojima je pripremljeno. Vidite, tijekom cijelog ovog sadašnjeg evanđelskog doba, oni koji su se odazvali nebeskom pozivu u Kristu Isusu, su poznati kao klasa vjere. Oni su stavili svoje živote u ruke našeg punog ljubavi nebeskog Oca i naučili su pouzdati se u njega u svim aspektima svojih života. Dakle, i svemu onome što vodi k tome da budu dijelom nebeske nevjeste, crkve. Pavao to stavlja u perspektivu kada je rekao u 2. Korinčanima 5.1, dakle, molim vas da čitamo zajedno u 2. Korinčanima 5. poglavlje, prvi redak, i on tu kaže, znači 2. Korinčanima 5.1, kaže, jer znamo da ako se naša zemaljska kuća, ovaj šator, raspadne, imamo zgradu od Boga, kuću koja nije rukom sagrađena, vječnu u nebesima. Naša ljudska tijela su postala prebivalištem za novi um, novo stvorenje u Kristu Isusu, začeto Svetim Duhom Božim. U psalmu 119. u 54. stihu, dakle psalam 119. u 54. stihu kaže, tvoje su mi odredbe bile pjesme u kući moga proputovanja. Dakle, ovdje se naše tijelo naziva kućom našeg proputovanja. Apostol je ovako objasnio dalje, ako
se vratimo na drugu Korinčanima, peto poglavlje, u recima 2 do 7, dakle druga Korinčanima, peto poglavlje, reci 2 do 7. Kaže, jer u ovome uzdišemo i žarko želimo odjenuti se svojom kućom koja je s neba. Ako li smo već odjeveni, nećemo se naći goli. Jer i mi koji smo u ovom šatoru, uzdišemo opterećeni, jer ne želimo biti razodjeveni, nego odjeveni, da bi život mogao progutati ovo što je smrtno. A onaj koji nas je za ovo sazdao, jest Bog, koji nam je i dao zalog duha. Stoga se uvijek pouzdajemo, jer znamo da dok smo nazočni u tijelu, odsutni smo od Gospodina, jer po vjeri hodimo, a ne po gledanju. Sveto pismo govori na mnogim mjestima o vjeri i Pavle nam je pružio izuzetnu definiciju vjere. U Hebrejima 11.1 on opisuje što je vjera. Dakle, Hebrejima, poslanica, 11. poglavlje, prvi redak, kaže, a vjera je suština onoga čemu se nadamo, dokaz stvarnosti kojih ne vidimo. On je također ovdje u Hebrejima 11. poglavlje naglasio važnost vjere u životima posvećenog djeteta Božjeg, u životu posvećenog djeteta Božjeg. On kaže u 6. retku, a bez vjere nemoguće mu je ugoditi Bogu. Jer tko pristupa Bogu, mora povjerovati da on jest i da je onaj što nagrađuje one koji ga revno traže. Vidite, kada proučavamo tu temu vjere, mi učimo da ona ne samo što je nerazdvojni dio našeg odnosa s Bogom, odnosno neophodna da ustanovi naš odnos sa nebeskim Ocem, jer bez toga, ovdje smo čitali, ne možemo mu ugoditi. Znači, em što je neophodna za uspostavljanje odnosa sa nebeskim Ocem, nego on također, vidite, smatra naš duhovni rast i vjeru kao nešto za njega veoma dragocjeno. Vidite, Židovi su stvarno u Isusovo vrijeme, u prvom stoljeću, imali veliku poteškoću u prihvaćanju činjenice da nitko ne može držati njihov stari Mojsijev savez zakona. I da nitko ne može, dakle, očekivati da primi život pod njegovim uslovima, pod uslovima tog starog saveza zakona. U Rimljanima 3.20 čitamo, dakle, Rimljanima, poslanica, 3. poglavlje, 20. redak, dakle, Rimljanima 3.20, te šta kaže ovdje Božja riječ? Kaže, zato se po dijelima zakona neće pred njim opravdati ni jedno tijelo, zapazite. Jer po zakonu je spoznaja grijeha. Onda Božja svrha u davanju zakona Izraelu je bila u stvari da ih nauči da su oni bili mrtvi u grijehu. Vidite, mi dalje čitamo u poslanici Galačanima, ako otvorite zajedno sa mnom Galačanima, tamo se govori u 3. poglavlju o svrsi davanja tog Mojsijevog saveza zakona. Dakle, Galačanima 3. poglavlje, reci 22 do 26. Gdje tu kaže, ali pismo je sve zatvorilo pod grijeh
da se obećanje po vjeri Isusa Krista može dati onima koji vjeruju. A prije dolaska vjere bili smo čuvani pod zakonom, zatvoreni za vjeru koja se poslije trebala objaviti. Tako nam je zakon bio poučavatelj da nas dovede do Krista, da se opravdamo po vjeri, ali dolaskom vjere nismo više pod vodstvom poučavatelja, jer ste svi vi djeca Božja po vjeri u Krista Isusa. Dakle, apostol ovdje naučava, braćo i sestre, dragi prijatelji, da mi možemo biti opravdani kroz vjeru u Krista Isusa, koji je dakle jedini put u život. On je rekao, isto ako me pratite dalje u vašim Biblijama, u Rimljanima, ako se vratimo opet na treće poglavlje Rimljanima, dakle Rimljanima treća glava, reci 21 do 25, dakle Rimljanima 3, 21 do 25, kaže: a sada se bez zakona očitovala Božja pravednost, posvjedočena od zakona i proroka. I to pravednost Božja po vjeri Isusa Krista, za sve i na sve koji vjeruju, jer nema razlike, jer su svi sagriješili i nedostatni su slave Božje i opravdani su besplatno njegovom milošću kroz otkupljenje u Kristu Isusu, kojega je Bog postavio da bude pomirilište po vjeri u njegovu krv, da bi po strpljivosti Božjoj objavio svoju pravednost zbog oslobođenja od prethodno učinjenih grijeha. Dakle, vidite, jedini put u život je kroz Krista Isusa. Pavle je jasno naveo dalje u recima 26 do 31. Dakle, reci 26 do 31, Rimljanima treće poglavlje. Kaže: i da bi objavio svoju pravednost u sadašnje vrijeme, da bude pravedan i opravda onoga koji vjeruje u Isusa. Gdje je dakle hvalisanje? Isključeno je. Po kojem zakonu? Po zakonu dijela? Ne, nego po zakonu vjere. Stoga zaključujemo: čovjek se opravdava vjerom, bez dijela zakona. Je li on Bog samo Židova? Nije li i pogana? Da, i pogana. Jer je doista jedan Bog koji će opravdati obrezane po vjeri i neobrezane kroz vjeru. Ukidamo li dakle zakon vjerom? Bože, sačuvaj. Što više, zakon utvrđujemo. U prvoj poslanici Ivanovoj, molim da otvorimo prvu poslanicu Ivanovu, peto poglavlje. Dakle, prva Ivanova, peto poglavlje, čitamo od 14. retka, to jest od 4. retka pa nadalje, o pobjedi vjere. Dakle, od retka 4 pa nadalje, prva Ivanova, peto poglavlje, odakle 4. retka pa nadalje, kaže ovako: jer svaki koji je od Boga rođen pobjeđuje svijet, a ovo je pobjeda koja pobjeđuje svijet, vjera naša. Vidite dalje, čitamo u 14. retku, kaže: i ovo je pouzdanje koje imamo u njega, da ako što molimo po volji njegovoj,
Sluša nas. Veliki apostol Pavle naveo je da su sva naša iskustva u Kristovoj školi usmjeravana i vođena od strane našega punog ljubavi nebeskog Oca. Naime, mi svi moramo naučiti, kao ona dvojica Zebedejevih sinova, Jakov i Ivan, da najprije moramo piti čašu tuge, čašu patnje, čašu jada, prije nego što možemo primiti čašu radosti. Evo, ako otvorimo zajedno poslanicu Rimljanima, 8. poglavlje, dakle poslanica Rimljanima, 8. poglavlje, u recima od 28 do 31 čitamo, znači Rimljanima 8 od 28. do 31. retka, kaže: i znamo da onima koji ljube Boga, kaže, sve surađuje na dobro. Dakle, vidite, sva naša iskustva kroz koja prolazimo, bila dobra, bila loša, su nadgledana od našeg nebeskog Oca i služe za naše najuzvišenije dobro. Dakle, za tu našu kristalizaciju karaktera u pravednosti. Jel? Dalje kaže: onima koji su pozvani po njegovom naumu, jer koje je predvidio, one je i predodredio. Zašto? Kaže da budu suobličeni liku njegova sina. Karakterno, jel? Kaže da on bude prvorođenac među mnogom braćom. A koje je predodredio, one je i pozvao. Koje je pozvao, one je i opravdao. A koje je opravdao, one je i proslavio. Što ćemo onda reći na ovo? Ako je Bog za nas, tko može protiv nas? Tu opet vidite, se vidi vjera. Pavlova potpuna vjera je njemu pomogla i njega vodila da ispuni svoj savez žrtve na najizvanredniji način. On je, vidite, znao, koji je na koncu i zapisao ove riječi ovdje sad koje smo čitali u Rimljanima 8. poglavlje, on je znao da su sva ta njegova iskustva, te njegove čaše gorčine, tuge, jada koje je on ispijao, bila dopuštena zbog njegovog rasta i razvoja kao novog stvorenja u Kristu Isusu. I on govori o nekima od tih svojih kušnji u svom pismu crkvi u Korintu. Evo, molim vas da vidite neke od aspekata njegove žrtve, dakle njegovog života žrtve. Dakle, 2. Korinčanima 11. poglavlje, da vidite njegova iskustva, tu njegovu čašu koju je on pio, čašu tuge, jada, patnji. Dakle, 2. Korinčanima 11. poglavlje, reci 23 do 28. Dakle, 2. Korinčanima 11, 23 do 28. I tu kaže, on piše, znači, tu o tim iskustvima i kaže ovako: u naporima preobilno, u batinama prekomjerno, u tamnicama prečesto, u pogiblima često. Od Židova sam primio 5 puta po 40 udaraca manje jedan. 3 put sam bio šiban, 1 put kamenovan, 3 put doživio brodolom, noć i dan proveo sam u dubokom moru, na putovanjima često, u opasnosti od voda, u opasnosti od razbojnika, u opasnosti od sunarodnjaka, u opasnosti od pogana, u opasnosti u gradu, u opasnosti u pustinji, u opasnosti na moru, u opasnosti među lažnom braćom, u naporu i muci,
u bdjenjima često, u gladi i žeđi, često u postovima, u hladnoći i golotinji, pored svega toga izvanjskog koje se svakodnevno okomljuje na mene, tu je briga za sve crkve. Pavle je također rekao, isto ovdje u drugoj Korinčanima, ali malo naprijed, u četvrtom poglavlju, recimo 8-11, dakle, druga poslanica Korinčanima, molim vas, otvorimo četvrto poglavlje, reci 8-11, on kaže, u nevolji smo u svemu, ali nismo u škripcu, zbunjeni, ali ne očajni, progonjeni, ali ne napušteni, obarani, ali ne uništeni, uvijek u tijelu pronosimo umiranje gospodina Isusa, da bi se i život Isusov očitovao u našem tijelu, jer mi koji živimo uvijek se na smrt predajemo radi Isusa, da bi se i život Isusov očitovao u našem smrtnom tijelu. I dalje kaže u recima 17 i 18, kaže, jer naša neznatna nevolja, koja traje kratko, donosi nam još više obilovanja i vječni značaj slave, dok ne gledamo na ono što je vidljivo, nego na ono što je nevidljivo. Jer ono što je vidljivo je privremeno, a ono što je nevidljivo je vječno. Vidite, tijekom ovog sadašnjeg evanđelskog doba bio je, dakle, poslan poziv onima koji će, dakle, imati udjela u tim čudesnim prednostima življenja sa Kristom, prebivanja sa Kristom u njegovom budućem kraljevstvu. I vidite, ta velika istina nam daje nadu da ćemo postati dijelom Božje vlastite bliske obitelji. U psalmu 65. u 4. stihu, dakle psalam 65. 4. stih, čitamo, dakle psalam 65. 4. stih kaže, blažen je onaj koga ti izabireš i činiš da pristupa k tebi, da može prebivati u dvorima tvojim. Nasitit ćemo se dobrotom doma tvoga, svetoga hrama tvoga. Apostol Pavle stavlja to u perspektivu u svom pismu crkvi u Rimu, kada je rekao, evo ako zajedno čitamo poslanicu, dakle Rimljanima 8. poglavlje, reci 16-18. Dakle, Rimljanima 8. poglavlje, reci 16-18. Tu čitamo, kaže, sam duh svjedoči zajedno s našim duhom da smo djeca Božja, a ako djeca, onda i baštinici. Baštinici Božji, a su baštinici Kristovi. Ako zbilja zajedno s njim trpimo, da se zajedno i proslavimo. Jer smatram da patnje sadašnjega vremena nisu vrijedne usporedbe sa slavom koja će se otkriti u nama. Svjedočanstvo Božje veličanstvene riječi istine će se nesumnjivo obistiniti, dogodit će se. Naime, u recima od 27 do 31 čitamo dalje, dakle reci 27 do 31, a onaj koji istražuje srca zna što je misao duha,
jer po volji Božijoj posreduje za svete i znamo da onima koji ljube Boga sve surađuje na dobro. Onima koji su pozvani po njegovom naumu, jer koje je predvidio, one je i predodredio, da budu suobličeni liku njegova sina, da on bude prvorođenac među mnogom braćom. A koje je predodredio, one je i pozvao. Koje je pozvao, one je i opravdao. A koje je opravdao, one je i proslavio. Što ćemo onda reći na ovo? Ako je Bog za nas, tko može protiv nas? Prorok Izaija je, dragi prijatelji, govorio o toj veličanstvenoj obitelji Božjoj, o tom domu Božjem, domu Gospodnjem, i o vremenu kada će taj dom biti, dakle, uspostavljen. Evo, možemo o tome vidjeti u Izaiji, čitati Izaija, dakle, drugo poglavlje, reci 2 i 3, on tu govori, dakle, o tom domu, to je ta, dakle, Jehovina božanska obitelj, gdje je Isus prvorođenac među mnogom braćom. Dakle, Izaija drugo poglavlje, reci 2 i 3, i govori također o vremenu kada će taj dom biti uspostavljen, to je, vidite, naše vrijeme, sada na kraju ovog doba. I događaji koji su pred nama će, vidite, biti usko povezani sa potpunom uspostavom toga doma, dakle, te božanske duhovne obitelji. I dogodi, dakle, Izaija drugo poglavlje, drugi i treći stih, kaže: i dogodit će se u zadnjim danima da će gora doma Gospodnjega, vidite, to je njegova obitelj, to je taj, o tome govorimo cijelo vrijeme, dakle, da će gora doma Gospodnjega biti utemeljena na vrhu gora i bit će uzvišena iznad brda. I svi će se narodi, zapazite, slijevati k njoj. I mnogi će narodi poći i reći: dođite, uzađimo na goru Gospodnju, do doma Boga Jakovljeva. I on će nas poučiti svojim putevima, te ćemo hoditi stazama njegovim, jer će iz Siona zakon izaći i riječ Gospodnja iz Jeruzalema. Budući, dakle, to buduće nebesko nasljeđe, baština crkve, će biti najveličanstveniji blagoslov koji je ikada bio dat bilo kome u bilo kojem vremenu. I vidite, nikada više tako nešto neće biti ponuđeno nikome. Opet, dakle, evanđelsko doba, kršćanska era je u božanskom planu imala, dakle, jedinstveno mjesto za odabir te obitelji. I stoga vidite, ako ste pozvani, ako ste među onima koji su pozvani, vaša i moja odlučnost bi trebala biti da učinimo taj naš poziv i izabranje čvrstim i sigurnim, posebno kako ovi dani postaju sve više i više gorima. Neka bismo također bili ojačani i osnaženi sa apostolovim riječima ohrabrenja, kada je on rekao u 2. Korinčanima 3.18, dakle, 2. Korinčanima 3.18, kaže: svi mi koji otkrivenog lica kao u ogledalu gledamo slavu Božiju, preobražavamo se u isti lik iz slave u slavu, kao od Gospodinova duha. Ako se vidite, vratimo na početak ove naše propovjedi, mi smo u uvodu imali taj tematski redak iz Izaije 57. poglavlje 15. redak. Dakle, vas molim da opet otvorimo
Evo, sada na kraju ove propovjedi opet otvorimo 57. poglavlje Izaije, 15. redak, dakle Izaija 57:15. Naime, u tome retku je apostol, odnosno ja se ispričavam, prorok, govorili smo dosta apostolu Pavlu, jel? Je prorok zapravo govorio o tom, dakle, visokom i svetom mjestu, jel? Dakle, tu smo čita, kaže, jer ovako govori višnji i uzvišeni koji nastanjuje vječnost, a ime mu je sveti, kaže, prebivam na visokom i svetom mjestu. Dakle, prorok je govorio o tom visokom i svetom mjestu. I to, vidite, visoko i sveto mjesto opisuje u stvari božansko prebivalište našeg punog ljubavi nebeskog Oca. I on je, vidite, proširio poziv crkvi da ima udjela u toj slavi, časti i besmrtnosti. Naravno, ukoliko se pokažemo vjernima sve do smrti. Psalmista David je, da kažemo, poslužio da ilustrira tu vjernu klasu pravih sljedbenika našeg gospodina tijekom ovog sadašnjeg evanđelskog doba. Dakle, psalmista David je služio tome da ilustrira tu vjernu klasu. Stoga, njegove nadahnjujuće riječi na neki način hvataju sam duh i želju sve jednog istinski posvećenog srca koje marljivo teži k tome da bude vjerno svom savezu posvećenja i da ima udjela u tom duhovnom kraljevstvu. Naime, u jednom od njegovih predivnih psalama dat nam je, da kažemo, predokus te predivne scene biti, dakle, na tom visokom i svetom mjestu. On je rekao ovako u 16. psalmu 11. stihu, dakle 16. psalam 11. stih, kaže: pokazat ćeš mi put života u nazočnosti svojoj, zamislimo se to, biti u njegovoj nazočnosti, u nazočnosti, kaže, svojoj pokazat ćeš mi ili puninu radosti, u desnici tvojoj zadovoljstva su za sva vremena. Mi to ne možemo niti zamisliti. I nadalje je zapisao isto u 17. psalmu, u 15. stihu, sa tim ćemo riječima zaključiti ovu propovijed, 17. psalam, 15. stih, kaže: a što je do mene, ja ću u pravednosti lice tvoje gledati. Biću zadovoljan kad se probudim s tvojim obličjem. Amen. Mi ćemo zaključiti evo ovu našu službu pjevajući pjesmu Gle ponosita vojska, i nakon te pjesme ćemo se pomoliti. Dakle, pjesma Gle ponosita vojska. Gle ponosita vojska korača blistava, u životnome boju je željna pobjeda. Svog kralja vojska slijedi, ujedinjena sva, iz grla joj se ori ta pjesma radosna.
Pobjeda, pobjeda uz Gospoda našeg. Pobjeda, pobjeda uz Krista Gospoda. Pobjeda, pobjeda, pobjeda uz Krista Gospoda. Kad dušmanin svom silom na vojsku nasrće, ne gubi ona na hrabrost niti kad posrće. Da vjerni biće njemu, riječ svoju dali su, dok slijede znamen njegov, svi pjesmu kliču tu. Pobjeda, pobjeda uz Gospoda našeg. Pobjeda, pobjeda uz Krista Gospoda. Pobjeda, pobjeda, pobjeda uz Krista Gospoda. Jer kada rat završi, kad borbe prestanu, kad pravednici živjet u miru ostanu, tad njegovo će ime zauvijek slaviti, pred vječnim kraljem pjesmu će ovu pjevati. Pobjeda, pobjeda uz Gospoda našeg. Pobjeda, pobjeda uz Krista Gospoda. Pobjeda, pobjeda, pobjeda uz Krista Gospoda. O ti, Oče naši Bože, visoki i uzvišeni, koji nastanjuješ vječnost, koji prebivaš na mjestu visoku i svetu, koji si nas pozvao, Aba Oče naš, u tu slavu i to duhovno kraljevstvo, u svoju božansku obitelj, pomoži nam, pomozi nam dovršiti pobjedu. Molimo te, pomozi nam da učvrstimo naš poziv i izbor i da zaista na koncu gledamo zauvijek u pravednosti lice Tvoje i da se uskoro u skladu sa Tvojom voljom probudimo u Tvome obličju, u tijelu nalik onome u kojemu je uskrsnuo Tvoj Sin, istom proslavljenom tijelu, i da svi zajedno kao božanska obitelj učestvujemo u daljoj realizaciji Tvog plana vjekova što se tiče svijeta i Tvog pomirenja sa njima. Neka toga dođe Tvoje kraljevstvo, neka bude Tvoja volja, Oče naš, kako na nebu, tako i na zemlji. Primi riječi ove molitve u ime onoga koji je prvorođenac među mnogom braćom, predvodnika našeg spasenja Isusa. Amen.